Ja sam Ema Tuzlać, imam 14 godina i idem u 9. razred osnovne škole. Ovaj moj film pod naslovom Maskenbal bio odgovor na stvarnost koja nas je zadesila u vrijeme korone. Kako sam onako puno koristila svoj telefon, odlučila sam da neka sva osjećanja i razmišljanja o koroni izrazim i na filmski način. Maska mi se učinila snažnom metaforom ovog vremena, svi su spominjali samo maske kako kući, kako i na televiziji. Željela sam o tome napraviti priču, ali da ne bude banalna. Počela sam razmišljati jednog jutra kad sam se probudila, sinula mi ideja za prvu scenu. Ideju sam podijela s roditeljima koji su pristali da budu glumci u mom filmu, a tata je bio i kamerman. Htjela sam vizualno reći kako je sve bizarno ukoliko nema topline ljudske komunikacije, a korona je doprinjela da se kontakti među ljudima svele na minimum. Pa sam upotrebljavala svoju violinu koju nisam naravno koristila kao inače, nego da ne ispušta zvuk, već je samo držim u ruci. Pa hrana koja je izgledala nestvarna, recimo kupala sam se u dugom mantilu, mami i tad sam servirala sokića, sebi čašu crnog vina, sve onako kako nije inače ono u zapravo pravom životu. Željela sam van, željela sam u stvarni svijet. Očima pitala roditelje koji nisu nikad imali odgovor na ta moja pitanja, pa sam im na kraju rekla na francuskom, ali i budućim gledateljima, vi ste kao mi, svi smo mi isti. Korona nas je nekako ujednačila.